U završnoj fazi je nadogradnja dječjeg vrtića Zrno. Načelniče, jeste zadovoljni? Naravno da sam zadovoljan, jer vidim da je prije roka su završeni grubi građevinski radovi. Prostor je iznutra već pregledan, uređen, čeka se dodatna oprema. Vrijednost ovih radova je preko 400.000 eura, kad u tijeku je nabava za opremu koja treba doći kroz 30 dana i vrtić će biti vrlo brzo spreman, odnosno prema našem planu i prema obećanjima roditelja i za nove godine bit će spreman da primi dodatnih 40 djece. Ovdje gradimo vrtić od preko 300 kvadrata i za 2 odgojne skupine dograđujemo. Tako da će sva djeca iz Virja, iz općine Virje, imati svoje mjesto u vrtiću, s tim da na čekanju imamo nešto preko 30 djece, a velim kapacitet ove 2 sobe je 40, prema tome ostaće još i za rezervu, a nadam se da će potreba biti i više. Bilo bi dobro da se još nadograđuje, onda bi bili veseli s obzirom na demografsku. Prostora imamo, mi ćemo u ovu lijevu stranu samo nadograđivati u budućnosti, a vjerujem s obzirom na naše demografske mjere i na ove potrebe nadogradnje, jer ovaj vrtić smo otvorili pred nepunih 7-8 godina i potrebna je već sad nadogradnja, znači da naše demografske mjere djeluju i da imamo djece u Viru i imat ćemo ih i više. Bliži nam se i kraj radova na rekonstrukciji ulice Ante Starčevića ili popularno zvane Nova ulica. Načelniče, da, upravo evo, kao što vidite, pripreme su za asfaltiranje, prema tome to je znak da smo sve radove obavili, a oni su bili vrlo zahtjevni jer smo u ovoj ulici promijenili sve postojeće instalacije, plinske, vodovodne instalacije, napravili potrebne priključke da ne bi se kasnije kopalo, uredili pješačku stazu i naravno uredili i kolnik. Radovi su vrijedni preko 450.000 eura i bit će završeni kroz jedno 30 dana s obzirom na intenzitet asfaltiranja. Dobit ćemo jednu opet krasnu novu ulicu uređenu i to je ta naša strategija da od centra Virja uređujemo ulice prema periferiji. Sljedeće godine nam je na redu Trnovac, ulica Trnovac, tako da ćemo širi centar Virja dobiti prekrasno uređen i obnovljen. Što se tiče samog asfaltiranja, informacija je nekakva da kreće od 20. znači to je drugi tjedan. Da, krenuli bi sa stazama i naravno to će par dana biti radova na asfaltiranju staza. Obećanje izvođača je da se iza 20. krene sa asfaltiranjem. Ja tako i očekujem. Evo vidite da su pripreme za asfaltiranje apsolutno sve završene.